Ne želim ih kućama otpraviti gladne da ne klonu putem. Kaže Isus s velikim suosjećanjem svojim učenicima govoreći o mnoštvu koje ga je jako dugo slijedilo. Isus uvijek daje dvije vrste kruha onomu koji živi s njim i slijedi ga s vjerom i ljubavlju. Prvi kruh koji Gospodin daje je kruh njegove riječi, koja nikad neće uminuti. Isus zna da je čovjeku najpotrebnija Božja riječ, kako bi izdržao na putu prema vječnosti. Ako čovjek ne poznaje istinu, lako pada u napast da si pribavi samo materijalni kruh, zaboravljajući riječ Svetog pisma. Ne živi čovjek samo o kruhu, nego o svakoj riječi koja izlazi iz Božjih usta. Jesmo li mi svećenici shvatili da smo pozvani od Isusa da budemo službenici njegove riječi života vječnoga? Jesmo li shvatili da je naš glavni zadatak katehizirati i evangelizirati? Imamo li duboko suosjećanje prema tolikim katolicima koji žive u nepoznavanju Boga? U ovom došašću Gospodin kaže: moj narod propada zbog nepoznavanja evanđelskih istina. Drugi Isusov kruh je onaj za tijelo. Jedno je sigurno, tko živi život svoje župe nikad ne umire od gladi. Gospodin daje kruha u obilju onome koji se pouzdaje u njega. Stoga je Isus rekao: tražite najprije Božje kraljevstvo i ostalo će vam se nadodati. Župa uvijek ima stol pun hrane za siromahe. Zato kad se nedjeljom skuplja milostinja, ne smiješ biti škrt. Amen. Aleluja.